Jeste li spremni? Želite li sada uživati u Orašaru? A li vi znate priču o Orašaru? Krenuo je Božić, dijelili su se pokloni. Djevojčica Klara na kraju nije dobila ništa, pa je došao kum Drosselmeier i dao joj jednog Orašara. Ona je zaspala. U njezinim snovima taj Orašar živio i onda su krenuli u različite svjetove. Različite slatkiše sanjala je ona, a svaki je bio u jednoj zemlji. Dame i gospodo, Orašar u Ledenom kraljevstvu. Thank you.
Zagrepčanke i mili Zagrepčanci, dragi naši gosti i prijatelji, za vas su večeras klizali klub sinkroniziranog klizanja Zagrebačke pahuljice! Ulogama djece i Klarine majke! Slatkiša, pahuljica, cvijeća i kuma Drosselmajera. S nama su i neodoljivi Karla i Tom. U ulogama Klare i Princa gledali ste najuspješniji hrvatski sportski klizački par. Državne prvake Lanu Petranović i Antonija Souza Cordeiro. Te prvi put na Ledenome parku u ulozi Vile šećera i leda. Juniorska prvakinja u umjetničkom klizanju. Čudesna Hana Kosić. Je li vam bilo lijepo? Je li bilo bajkovito? Volite li orašara?